U Pulskoj crkvi Svetog Pavla na Vidikovcu velečasni Milan Mužina proslavio je svoju zlatnu misu. Zlatni jubilej svećeničkog ređenja velečasni Milan Mužina proslavio je zlatnom misom na koju se odazvao velik broj vjernika, prijatelja i rodbine. Crkva Svetog Pavla u istoimenoj župi na Pulskom Vidikovcu bila je pretjesna da primi velik broj ljudi koji je došao na misu, pa je za one koji nisu uspjeli ući u crkvu ili je pratiti zbog vrućine, praćenje mise organizirano preko videoekrana ispred crkve. Svečano euharistijsko slavlje predvodio je zlatomisnik zajedno s okupljenim župnicima susjednih župa koji se prisjetio svog života i pola stoljeća svoje svećeničke službe. Najprije hvala svima nam čestitkama za današnji dan, a ukratko, vrlo je teško reći ukratko moj život jer je bio jako bogat, jako lijep i uvijek sam bio sretan i zadovoljan sa svim mojim župljanima kamo god me biskup poslao. Na sve četiri župe meni je bilo svugdje lijepo i radosno i plodno i sa zahvaljivanjem i sa radošću se susrećem sa svim mojim ljudima s kojim sam radio. Ja sam se uvijek služio evanđeljem, ja nikad nisam zadirao neke druge teme i u školi kad sam radio, ja sam se zaslužio mirovinu radeći u školi, tako da mi je svugdje bilo lijepo i zahvaljujem Bogu za ovih 50 godina što sam zdrav, što još mogu barem koliko toliko funkcionirati. Velečasni Milan Mužina rodio se u selu Mužini koje pripada župi Žminj gdje je završio i osnovnu školu. Po završetku osnovne škole upisao se u učiteljsku školu misleći da će biti učitelj, no nakon što je krajem 1966. godine doživio duhovni poziv, upisao je Teološki fakultet u Rijeci u kojem je diplomirao 1974. godine i 22. srpnja iste godine bio zaređen za svećenika u rodnome Žminju zajedno sa velečasnim Zecom. Mladu emisiju imao u rodnoj župi upravo na jučerašnji dan prije točno 50 godina. Velečasni Mužina za svoje zlatni jubilej svećeničkog ređenja dobio čestitke i darove brojnih vjernika, prijatelja i rodbine, a čestitka je stigla i iz Vatikana. A jedna od lijepih uspomena je blagoslov Papin kojega ću čuvati dok budeh živ i dok eto me pamet služi, pa zahvaljujem i Papi i svima onima koji su omogućili da to dođe do naše crkve, do Pule, do Svetoga Pavla. Istoimenu župu kontinuirano vodi od kraja srpnja 2008. godine. Osim što je župnik u toj velikoj župi, velečasni Milan Mužina, dekan je Pulskog dekanata, ravnatelj Doma za umirovljene svećenike Betanija, duhovnik u Pulskom zatvoru, zatim u Pulskoj podružnici Hrvatskog katoličko-liječničkog društva, te volontira koliko stigne pri palijativnoj medicini zajedno s doktoricom Marković i ostalim volonterima. Posebnu zahvalu ima je i za našu TV kuću. Hvala TV Novoj koja me prati već godinama, a posebno onda kada je bila korona, to je nezaboravno i to bih želio da se spomene. Svih krajeva svijeta sam dobio zahvale i pohvale da smo jedini mi snimali misu u onoj situaciji kada nitko drugi nije snimao i blagoslov hrane i blagoslov maslina, tako da ljudi se sjećaju i rado to pamte i pitaju kad ćemo opet snimati misu. Na kraju misnog slavlja svi svećenici, župljani i brojni gosti druženje sa zlatomisnikom nastavili su na zajedničkom domjenku ispred crkve Svetog Pavla.